Solidarna je zaklada za ljudska prava i solidarnost i zapravo kao takva prva privatna zaklada koja se eksplicitno bavi temama ljudskih prava i solidarnosti. Tako da jedna od tih tema je naravno i ravnopravnost žena, zbog čega smo i pokrenuli ovu kampanju koja se zove Drugotna nasav glas. Krenula je 24.10. trajeći za nekih mjesec dana, odnosno do Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama. Kampanja Drugotna nasav glas nastala je kao ideja ovog ljeta, kao reakcija zapravo na sve češća prozivanja i korištenje vrlo mizogenih naziva za žene u javnom govoru, u javnom diskursu. Većinski su ti pogrdni nazivi dolazili, nažalost, od nekih crkvenih velikodostojnika, što zapravo začuđuje jer su upravo oni ljudi koji bi se trebali zalagati za dostojanstvo svih ljudi na jednakoj razini, dakle samim time naravno i žena koje su više od 50% populacije u ovoj državi. Svi se sjećamo, dakle, onog slavnog članka o drugotnima u Glasu koncila. I zapravo taj članak i način na koji je on opisao ulogu žena, koji je izrazito starozavjetan, rekli bi, i izrazito ono tradicionalan i konzervativan, na način da to zapravo zaista više u modernim društvima ne postoji, nas je potaknuo da organiziramo kampanju kojom ćemo zapravo, koristeći upravo te nazive kojima nas časte, jel, različite, bilo političke, bilo klerikalne razine, koristeći te nazive zapravo pružati otpor tome i pružati otpor zapravo upornom pokušaju stavljanja žene u hrvatskom društvu na drugo mjesto. Te uvredljive izraze iz medija, odnosno javnog prostora, uklopili smo unutar naše kampanje u slogane, glavni je Drugotna nasav glas, a dva dodatno su Štraca sa stavom i Neposlušna od rođenja. Cilj kampanje je, osim same javne reakcije i nekakve senzibilizacije društva na temu takvog govora o javnom prostoru, je zapravo i da kao zaklada skupimo određen novčani iznos i da kroz javni natječaj pomognemo inicijativama, udrugama, programima koji se bave ženama, prvenstveno u lokalnim sredinama, u smislu nekakvih akcija solidarnosti, pomoći ženama, njihovo osvještavanje, dizanje njihovih kapaciteta u svojim sredinama, da se i žene onda samim time još aktivnije uključe u samu lokalnu zajednicu i nekakav društveni rad. Faktiv je feministički kolektiv koji je nastao iz dvije inicijative. Prva je bila Preuzmite odgovornost za ubojstva žena iz veljače ove godine i druga je bila organizacijski odbor Noćnog marša 8. mart. I nakon toga se je formirao Faktiv kao kolektiv feministički koji ima tri glavna polja djelovanja, a to je borba za radnička i socijalna prava žena, borba protiv rodno uvjetovanog nasilja prema ženama i zalaganje za seksualna i reproduktivna prava žena. Do sad smo se bavili različitim načinima djelovanja. Dakle, organizirale smo i performanse, i prosvjedne akcije, i prosvjede, i neke gerila akcije, i tribine, i radionice. Što se tiče neokonzervativnih snaga u našem društvu trenutno, one se uistinu jesu okrenule prema ženama. I u ovom trenutku su na udaru seksualna i reproduktivna prava žena, konkretnije pravo na pobačaj. Faktiv je organizirao akciju ispred katedrale u kojoj smo razbile 8 tanjura sa 8 najčešćih mitova o pobačaju koje šire Katolička crkva i njene pomoćne udruge. I time smo zapravo željele poručiti da smo svjesne šta rade i da ćemo uistinu aktivno raditi na tome da im ne uspije ovaj plan kao što im je uspio prije par godina onaj sa referendumom o braku. Cijelu našu kampanju podržale su naravno i javne ličnosti poput Danke Derifaj, voditeljice, Danijele Trbović, isto tako Mani Gotovac, naše velike teatrologinje. Imamo tu naravno još i Luciju Šerbeđiju, Kseniju Marinković, Uršu Raukar kao glumice. Naravno, s druge strane imamo i podršku muškaraca. To su, na primjer, Ivan Šarić, koji je stand-up komičar, glumca Krešimira Mikića i mladog glumca Adriana Pezdirca. Stvarno nam je bitna podrška muškaraca u cijeloj ovoj kampanji, zato što želimo pokazati da ima muškaraca koji razmišljaju drugačije od ovih koji su zaista te uvrede izrekli u javnom prostoru. Priključio sam se akciji Drugotna iz razloga što želim podržati svoje prijateljice i što način na koji se razgovara o ženinim pravima u javnom prostoru je zastrašujuća. Mislim da je kriva teza što
imamo, mišljenja smo da smo ženama dali glas, a nismo im nikad dali, nego smo im ga bili uzeli. I mislim da ponavljati prošlost je glupo. I zašto mislim da bi se muškarci trebali uključiti u ovu akciju iz razloga što smo zajedno jači i što ne postoji nikakav razlog da se petljamo u ženske reproduktivne organe i bilo što što nema veze s nama. Mislim da je to stvar obrazovanja i to je to. Kroz kampanju smo također željeli skrenuti pažnju na to da žene u Hrvatskoj, nažalost, zaista jesu drugotne u smislu pozicije koje imaju u društvenom, političkom i ekonomskom životu. Da su žene generalno manje plaćene za isti posao koji obavljaju nego što su muškarci. Da je razlika u plaćanju istog rada zapravo po sektorima kada gledamo čak veća u javnom sektoru nego što je to u privatnom sektoru. I da isto tako su žene te koje zapravo najviše rade u ovom društvu, a za to najmanje dobivaju. Dakle, one su te koje osim standardnog posla obavljaju i sve one poslove nevezane samo uz kućanstvo, nego uz brigu za starije i nemoćne, briga za djecu itd. Dakle, žene, ja bih rekla, podnose najveći društveni i ekonomski teret ovog društva, a zapravo za to najmanje dobivaju natrag. Jednako tako, žene su uvelike izložene u zadnje vrijeme, dakle tom pokušaju i zapravo su najveće žrtve tog pokušaja nametanja jedne vrste morala koji je isključivo vezan uz jednu vjeru i nametanje tog morala kao pravila ponašanja za sve, dakle bilo kroz pokušaj kodifikacije, kroz zakone, ustav i tako dalje, oni se uvijek zapravo reflektiraju na poziciji žene u društvu i napadaju određena stečena prava žena u ovom društvu. Od pokušaja apsolutne zabrane pobačaja do različitih pokušaja da se žena vrati kući, a da ne sudjeluje u ekonomskom životu države, do same slike sabora i drugih političkih tijela u Hrvatskoj gdje vidimo da žene izrazito malo sudjeluju u političkom životu, ne zato što ne bi željele, nego zato što ne dobivaju šansu u onim zanimanjima koje su percipirana kao muška zanimanja. Ono što tu nalazimo posebno problematičnim je vjerska je sloboda apsolutno svake osobe da se podvrgne određenim vjerskim pravilima. Dakle, vi to sami birate, to je vaš izbor. Ako ja želim živjeti po pravilima određene vjere, to mora biti moj slobodan izbor. Međutim, kada mi pokušamo kodificirati, znači učiniti pravilom za sve građane Republike Hrvatske nešto što spada u vjerski moral, što su vjerska pravila, tada zapravo ta pravila činimo obvezatnima za sve i ovo pitanje izbora više nije pitanje. Dakle, to više nije moj izbor, nego se ja na taj način moram ponašati. I mi u tome zaista vidimo jednu vrlo, po meni, totalitarističku tendenciju iz razloga što neke norme koje zadiru u moj privatni život prelaze iz područja izbora, a vjera je područje izbora, u područje obvezatnosti. Dakle, kada država meni nameće kako ću i šta ću ja u svom privatnom životu birati kao stavove, kao način ponašanja ili kao nekakve svoje moralne vrijednosti, tada je to više nije obilježje liberalne demokracije, nego obilježje zapravo režimskih sustava. Kad dođe do seksističkih istupa određenih ljudi iz visoke politike, katoličke crkve i svega ostaloga, uvijek je bitno analizirati taj govor, prokazati ga kao seksistički, prokazati ga kao mizogin. I to je nešto što rade feministički portali. Ono što bi bilo jako lijepo je kad bi i mainstream portali bili po tom pitanju isto saveznici feministkinja. Mediji igraju najvažniju ulogu u osvještavanju i senzibilizaciji javnosti. I s tom ulogom dobio veliku odgovornost, a to je kreiranje javnog mnijenja. I u trenutku u kojem vi imate medije koji dodatno produbljuju problem nasilja prema ženama, istovremeno služe kao ogledalo tog društva i daju potvrdu tom društvu koji živi u kulturi nasilja i kulturi silovanja, vi praktički dobivate još puno veći problem. Imate medije koji produbljuju problem i koji otežavaju borbu i žrtvama i svima nama koji se protiv tog nasilja borimo. I u tom trenutku vrlo jednostavnih 10 uputa kako pisati o nasilju prema ženama, samo da se toga drže, mislim da nam već u tom trenutku mogu postati saveznici. Primjer,
nekih članaka koje smo mi stavljale na Facebook i prokazivale su samo zastrašujući. Stvari treba svjesno nešto vrlo jednostavno, a to je da nije bitno kakav je Ante bio čovjek, nije bitno je li on bio dobar prema svojim prijateljima, bitno je da je Ante počinio zločin, bitno je da je ubio svoju suprugu i bitno je da za taj zločin bude kažnjen. I ono što radimo kao novinari i novinarke, ako vi uzmete svjedočanstva njegovih najboljih prijatelja i branitelja i ističete kako se on borio za Hrvatsku i slično, vi zapravo time na neki način stvarate empatiju prema tom čovjeku i na neki način opravdavate zločin, dok za žrtvu niti se spominje čime se ona bavila, niti na koji način. U tom jednom najgorem članku u Jutarnjem listu je novinarka doslovce ženu spomenula samo kao onu za koju se ne zna zašto je točno, zašto točno nije prijavila nasilnika, što mislim da je poprilično bezobrazno nakon što napišeš cijeli članak u kojem braniš nasilnika, zapitati se zašto u takvom društvu koje ti kreiraš žene ne prijavljuju nasilje, to jest prijavljuju nedovoljnom broju. Žalosno je da se u 21. stoljeću moramo ponovno boriti za elementarna ženska prava, za jednakost, za pravo na izbor. No, došla su takva čudna i opasna vremena da ono što nam se činilo da je zagarantirano i nemoguće promjenljivo, opet je došlo u pitanje. I tako danas pozivam sve građane i građanke da se priključe i da shvate da ono što nam je dano nam može biti i oduzeto. Prema tome, svi zajedno u borbu za ženska prava.